Općina Orašje sa svojih 13 mjesnih zajednica nalazi se na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine i prostire se na 125 km kvadratnih. Zbog povoljnog geoprometnog položaja na granici s Republikom Hrvatskom i Europskom unijom, lako je dostupna i atraktivna lokacija za investicijska ulaganja. Općina Orašje je definitivno otvorena za poduzetništvo. Zapošljavanje i razvoj u svakom pogledu je nešto što je prioritet definitivno na ovom prostoru. Da bih uspio dokumentirati, odnosno posvjedočiti da je tome tako, općina Orašje u prethodnih nekoliko, ja bih rekao 5-6 godina, uspjela izgraditi poduzetničku zonu Dusine koja je pohvaljena i od međunarodnih čimbenika, isto tako sa federalne razine od resornog ministra obrta, kao jedna od 3 ili 5 maksimalno najuspješnijih i najbolje uređenih gospodarskih zona u Bosni i Hercegovini. Poduzetnička zona Dusine, smještena uz magistralnu cestu Orašje-Tuzla i samo 12 km od autoceste Zagreb-Beograd, prostire se na 35 hektara i podijeljena je na 50 parcela. Evo, kao što vidite, nalazimo se u prostorijama grupacije Temax. Ovdje smo smješteni u poduzetničkoj zoni Dusine iz razloga što smo u poduzetničkoj zoni prepoznali dobrog partnera i do sada smo zaista ostvarili jednu izuzetno kvalitetnu saradnju i nadam se da će to tako u buduće potrajati. Dobar dan, dobrodošli u firmu Tronex BH Orašje u poduzetničkoj zoni Dusine. Moje ime je Belma Hodžić-Sulkanović i nalazim se na čelu ove firme. Godine 2009. rodila se ideja koja je vrlo brzo postala i realizacija projekta koji predstavlja spoj domaćeg i ino kapitala. Poduzetnička zona Dusine nudi sve mogućnosti za realizaciju ideja koja vam zaista može ponuditi sve zahtjeve koje su neophodni za funkcionisanje jedne firme na prostorima Orašja i naravno Bosne i Hercegovine. Za domaće i strane investitore, općina Orašje osigurala je mogućnost korištenja uredskih prostora poslovnog inkubatora u Centru za poduzetništvo. Moderno opremljene urede moguće je koristiti od 2 do 5 godina po vrlo povoljnim uvjetima. Evo, ovdje se danas nalazimo u firmi Nexus BH DOO, koja je dio jedne velike grupacije koja posluje po cijelom svijetu. Ukupno grupacija ima oko 1200 zaposlenih. Prepoznali smo općinu Orašje kao jednog i dobrog partnera, a i mjesto znači za investiciju, i prije, kažem, nekakve 3 godine smo krenuli u početnu investiciju, otvaranje proizvodnog pogona, i mogu reći da je sad nakon ove prve 3 godine da smo jako dobro stojimo, da smo stabilni, da je poslovanje ovdje u ovom regionu veoma stabilno, veoma dobro. Ja sam Drago Živković, direktor i vlasnik firme Maxi Orašje. Poduzeće Maxi se bavi proizvodnjom, ugostiteljstvom, maloprodajom, veleprodajom, najmom poslovnih prostora, city centar i transportom. Ukupno imamo uposlenih 300 djelatnika. Posebno mi je drago što ovaj projekat hotel Navis na obali rijeke Save, što je ugledao svjetlo dana, što je realizovan i što jako dobro posluje u prvoj godini poslovanja. Ukupno ovdje radi 20 djelatnika. Zadovoljni smo svi u poduzeću sa ovim uspjehom, a nadam se i kako imamo recenzije da su i gosti posebno oduševljeni našom uslugom i našim smještajem u hotelu Navis. Općina Orašje je definitivno otvorena za sve investitore koji bi došli. Nudimo znači razne pogodnosti od 100% uređene zone s kompletnom infrastrukturom, pa do podrške u ovom administrativnom dijelu. Jednostavno nije moguće da dođe do bilo kakve blokade, bilo kakvog zastoja kad je u pitanju dokumentacija koja
se izdaje od strane općinskog organa, isto tako mogu posvjedočiti kad je u Španiji.